나는 뭐라고 생각했고 Svaka nacija mora čuvati svoje kulturno nasljeđe, svoje blago koje ima, treba i čuvati i pokazivati da se vidi da nismo, što kažu, repa bez korijena, nego da smo evo dugo tu, da smo držali svoju tradiciju, da smo sačuvali naše lijepe nošnje i da imamo što pokazati. Ono što uistinu bi trebalo se događati na dnevnoj razini, obzirom da smo mi itekako posjećena turistička destinacija, ali još uvijek na gornja sela nisu turistički zaživjela onako kako bi trebala. Danas je primjer što mi imamo u gornjim selima, kakvu baštinu imamo i što možemo pokazati ne samo našim domaćim ljudima, nego u budućnosti i našim gostima. Dogodine će biti 10. jubilarna, nadamo se da ćemo napraviti onako još ljepšu, još značajniju i još posjećeniju manifestaciju. Drago mi je da je danas ovdje bilo i stranaca, evo vidjeli smo ih, došli su s autobusom iz grada. Ovo je namijenjeno i njima, kako našim sugrađanima, tako i posjetiteljima grada Dubrovnika. Otvaramo gornja sela primorska na način da svojim posjetiteljima, s turistima pokažemo našu tradiciju, baštinu i ono što imamo izvorno.